da se u ovom trenutku održava prosvjed na Markovom trgu vezano za novi zakon o pomorskom dobru i morskim lukama. Mi smo posljednjih desetak dana dosta o tome sam i sam komunicirao putem medija i u saborskoj raspravi, pa sam htio čisto još jednom istaknuti. Znači, ovo danas na Markovom trgu je bio politički skup. Znači, vi ste imali drugaricu Borić, drugaricu Kekin, imali ste čitav niz tamo aktera iz Možemo, imali ste Domovinski pokret, Most i tako dalje, neko se iz SDP-a pojavio. To je bio politički skup oporbe koja pokušava i na ovoj temi koja je vrlo osjetljiva i naravno jako značajna tema, to je pomorsko dobro, dobiti neki politički poen izvrgavajući stvari, iskrivljujući stvari, govoriti suprotno upravo onome čija je zapravo i kakva je bila intencija donošenja ovoga zakona. Pa sam dužan reći nekoliko stvari, odnosno ponoviti ih. Prvo, zakon o pomorskom dobru i morskim lukama je donijet 2003. godine kada je bila SDP-ova vlada i većina. I po tom zakonu mi dan danas funkcioniramo, znači prošlo je 20 godina kako radimo po postojećem zakonu i po tom zakonu je, kad govorimo o plažama, danas u Hrvatskoj 18 ograđenih plaža, mogu ih je biti puno i više, konačno imate ih 5 u Istri, odnosno 3 u Istri, 5 u Primorsko-goranskoj županiji, gdje su SDP-ove većine u tim skupštinama donašale odluku da te plaže budu ograđene. Drugo, mi smo baš suprotno tome išli sa zakonom, budući da smo uvidjeli da postojeći zakon koji je na snazi ima čitav niz manjkavosti, da je sam nadzor nad pomorskom dobru, visina kazni, provedba zakona i tako dalje, što se tiče kontrola, pa čak i novih, odnosno stvari koje su u zakonu, kako su se dodjeljivala koncesijska odobrenja najbržim prstom, da nabrajam sve to skupa, znači htjeli smo napraviti jedan zakon koji će s jedne strane imati bolju zaštitu, bolju kontrolu, veće kazne nad pomorskim dobrom, da se sve nezakonitosti i stvari koje se događaju na pomorskom dobru, a nisu dobre, i naravno da se s njima ne možemo složiti, da se sankcioniraju na bolji način, da se prije primijete i zato uvodimo osim lučkih kapetanija gradove i općine koji će imati nadzore nad pomorskim dobrom, uvodimo, dajemo im ovlasti redara i tako dalje, gdje će oni moći sankcionirati, što je normalno, do sada komunalni redar nije mogao postupati na pomorskom dobru, a prolazio je svaki dan kraj nekakve nezakonitosti koja se radila na pomorskom dobru. Tako da, još jedna stvar je možda bitna koju želim naglasiti, 2015. godine je vlada Zorana Milanovića usvojila nacrt novog zakona, za taj zakon su digli ruke i gospodin Bauk i Mrak Taritaš, Grbin je bio tad u Saboru. U tom zakonu se čak potiče ograđivanje plaža. Ali ja ne prozivam njih, jer se samo referiram na to da danas netko koji je 2015. usvajao zakon gdje se potiče ograđivanje stoji na Markovom trgu i napada nas, koji smo jasno napisali u zakon da nema ograđivanja plaža. Ja sam u saborskoj raspravi pojasnio i rekao da ćemo hotelske plaže još dodatno pojačati kroz drugo čitanje da će biti javne. I onda izjava gospodina Barića, koji je predsjednik otočnog saobraza, s kojim smo imamo dobru suradnju, da će se banke upisivati i postati vlasnici nad pomorskim dobrom. Pa to nema veze s pameću. To nigdje ne piše, toga nigdje nema. Nitko ne može postati vlasnik ničega na pomorskom dobru, kamo da bi to banke mogle. Znači, tu ima jako puno iskrivljenih teza, jako puno manipuliranja s javnosti, lažnih teza koje naravno odbacujemo, jer mi smo zaista htjeli da ta rasprava i kroz radnu skupinu, gdje je bio čitav niz znanstvenika, gdje je bilo državno odvjetništvo, gdje su bili i ti isti ljudi koji danas prosvjeduju na Markovom trgu, naći jedan, neću reći kompromis, ali najbolje rješenje, naravno još uvijek imamo vremena neke stvari i pojasniti i promijeniti, budući da je zakon još uvijek u prvom čitanju, odnosno prošla je rasprava i on se još uvijek nije usvojio. Tako da ovo danas na Markovom trgu je bio politički skup oporbe, ujedinjene oporbe, koja pokušava na jednoj vrlo osjetljivoj temi manipulirati s javnošću, gurati razne teze, interpretirati zakon na način gdje to nigdje ništa ne stoji, ne može stajati. I evo, pozivam ih još jednom, mi smo otvoreni naravno za sve prijedloge i sugestije kroz drugo čitanje zakona, da neke stvari poboljšamo, promijenimo i naravno, ali odustati od zakona, ne donositi zakon, to bi značilo da onda potičemo ograđivanje plaža, jer to po sadašnjem zakonu ih možete ograditi. Znači, ako ne donesemo zakon i ostavimo zakon koji je na snazi, onda potičemo
ograđivanje plaža i nastavljamo i dalje sa lošijim nadzorom, manjim kaznama i svim onim što je do sada bilo u postojećem zakonu. Ministra,